komemoracije, oni jesu li zadovoljni odazivom? Pa doći prisjetiti se žrtava koji su zločinci ubili bez suđenja, a svaki ovdje pedalj je zaliven hrvatskom krvlju, hrvatskim kostima. I ovdje bi trebali biti svi poklonci našim žrtvama, a poglavito oni koji upravljaju državom. Zbog toga sam razočaran kad vidim da oni koji su trebali biti ovdje danas se klanjaju Merkelici, Weberu ili sve kome njihovo mjesto bilo se poklone ovim ovdje žrtvama. A kako komentirate ovoliko austrijskih policijskih službenika ovdje, koji je motiv toga, kakvu poruku to šalje? Vidio sam da ovdje sve dostojanstveno, mirno. Nitko ovdje nije došao raditi probleme, tako da mi nije jasno zbog čega tolike policijske snage i helikopterski nadleti. I za kraj, kako komentirate teze da bi se možda već sljedeće godine prebacila ova komemoracija u Udbinu? Ima li to uopće smisla? Slušam sveće razmišljanja, ali mislim da je ovdje krvlju natopljena, hrvatsko krvlju, hrvatskog naroda, zemlja, da se treba ovdje dostojanstveno svake godine odavati počast i pokloniti se ovim žrtvama, a naravno da i druge ideje koje daju ljudi također treba poštivati i uvažavati, vidjeti najbolje rješenje. Ali u svakom slučaju ovdje se treba doći pokloniti, jer ovdje vapi da se čuje krik naših žrtava i tako još jednom pozivam sve ljude, Hrvate, ipak smo mi bili na braniku zapadne civilizacije, evropske civilizacije, tako da mi nije uopće jasno na ono pitanje zbog čega ovolike policijske snage. Kako komentirate što ove godine nema ni jedan državni, mislim, osim par ministara nije došao nitko iz državnog vrha, nema predsjednika Sabora, nema poslanika, predsjednice i sl. Imaju se kao i do sada, očito danas draže se Andreju Plenkoviću i ostalim pokloniti Angeli Merkel, Weberu, Tajaniju, Vučiću, njihovim euro partnerima u istoj stranci, nego doći pokloniti se žrtvama. Vjerujem da se to jednog dana promijeniti, da ćemo svi zajedno pokloniti se žrtvama.